I can do anything. I can reach any goal today. I can do what I want. I can be what I want to be. Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u emisiju Mogu sve. Danas vam donosimo prilog o Udruzi slijepih Karlovačke županije. U prvom dijelu emisije poslušajte razgovor s predsjednikom udruge Denisom Velimirovićem i tajnicom Josipom Stanašić, a potom i o dvije radionice koje su nedavno održane u prostoru udruge. Evo, Denise, možete mi se za početak predstaviti, reći malo koliko dugo ste vi u udruzi i koliko dugo ste predsjednik udruge slijepi Karlovačke županije? Ja sam Denis Velimirović i evo, imam tu čast da sam predsjednik sada već od 2018. godine, a član udruge sam od 2011. godine, u 7. mjesecu sam se učlanio. Možete li mi reći malo više o udruzi? Kako ona diše i što sve radite? Pa trenutno brojimo 98 članova unutar udruge, taj broj varira od mjeseca do mjeseca, godine do godine, ali uvijek se, znači, vrtimo tu oko 98 članova. Iz godine u godinu trudimo se biti na usluzi našim članovima, samim time prilagođavamo naše i aktivnosti, što edukacijske ili rehabilitacijske i rekreacijske aktivnosti, tako da nastojimo priči u razgovoru sa našim članovima, nakon dogovaramo na samim time i aktivnosti i u sklopu tih aktivnosti, znači, nakav zajednički projekt je nastao Aktivni u društvu, kojeg podržavaju grad Karlovac i gradske tvrtke uz Karlovačku županiju. I taj projekt, recimo, objedini sve nekakve naše aktivnosti za članstvo, ali koje nisu, recimo, te aktivnosti vezane za naše najznačajnije velike projekte. Mm-hmm. Što biste istaknuli kao najvažnija postignuća udruge? U 2024. godini svakako najveći uspjeh je dobivanje projekta Nacionalne zaklade. Znači, to smo uspjeli napokon dobiti. Samim time smo zaposlili novu djelatnicu i s obzirom da je naša Josipa bila sama već dulji period na projektima i na administraciji, sad je puno lakše zaraditi i to je onako, ajmo reći, ono što se tiče samog poslovanja, najznačajniji uspjeh. A što se tiče koristi za same članove, dobivanje, to jest novog zakona o osobnoj asistenciji. Mm-hmm. Da, taj zakon o osobnoj asistenciji, mislim, sad su se malo i povećale ono, i primanje i sve to i uvjeti, da. Ali nedostaje li vama ono, tijekom ovih godina rada, jeste li imali problema sa nalaženjem osobnih asistenata, budući da oni sami nemaju nekakve baš dobre uvjete rada, nažalost? Pa nažalost da, plaća je takva kakva je, to nije do nas, to je jednostavno tako unutar zakona i resornog ministarstva. Pa tijekom godina, znači, uvijek smo bili, u početku je, kako je krenula još sada već bivši projekt koji nam malo po nazivu i nedostaje, Ruka koja vodi, godinama bila, imali smo jednu videće pratiteljicu. Pa se onda s vremenom je došla druga videće pratiteljica. Tako da malo po malo smo rasli što se tiče pružanja usluge videće pratnje. Eto, sada smo, hvala Bogu, na 4 pratiteljice, zahvaljujući novom zakonu. I je, svakako je lakše za naše članove. Znači, mm-hmm, puno veći spektar usluga mogu dobiti, a ne samo nam reći ono osnovne, odlazak liječniku ili u posjetu bolnicu, to jest i tako. Da, da, je li vam to dovoljan broj, s obzirom da imate dosta veliki broj članova, a 4 pratiteljice? Uspjeli ste se pokriti nekako? Trenutno da, ali jesmo u postupku da bi još zaposlili, imamo dovoljan broj rješenja, samim time, znači, i sati koje su korisnici dobili, tako da, znači, sada po svršetku natječaja kojeg smo raspisali ćemo onda još ići dalje u zapošljavanje. Osim tih pratiteljica, ko je još zaposlen u udruzi? Pa, znači, naša tajnica i sada gospođa Špac.
One su na projektima i na administraciji i imamo putem mjere javnih radova sam zaposlen ja i još i ja naš član smo zaposleni. S kim sve surađujete od lokalnih zajednica i institucija u gradu Karlovcu? Pa u suradnju imamo sa svima praktički, znači i sa gradom Karlovcom i Karlovačkom županijom, našim lokalnim savezom osoba sa invaliditetom, Zavodom za socijalni rad, sa burzom, sa prijateljskim udrugama osoba sa invaliditetom, sa našim krovnim savezom slijepih osoba, tako da nastojimo održavati suradnju i uvijek se odazivamo na njihove aktivnosti, isto tako oni i na naše. I evo, imamo dobru suradnju sa svima. Kako udruga podiže i doprinosi destigmatizaciji slijepih osoba u Hrvatskoj i općenito u društvu? Pa znači, kada su god nekakve značajna događanja, obljetnice ili datumi, eto sad uskoro nam dolazi Međunarodni dan Bijelog štapa, tu uvijek izađemo u javnost, ima nas i u medijima i onda tu recimo ističemo naše probleme, ali i uspjehe. I jednostavno tako nakon našim društvenim objavama, događanjima, gdje se god možemo uključiti, tu recimo izlazimo u javnost sa novostima ili problemima i tako, znači samim time. Izdajemo recimo isto i brošuru kako pomoći slijepoj osobi u prometu. To isto dijelimo okolo institucijama i udrugama i svima koji su zainteresirani za nju. I časopis Život slijepih koji je sada u pripremi. Eto, ove godine nam izlazi 19. broj. Tu objedinimo sve naše aktivnosti koje imamo kroz godinu i njih isto dijelimo i školama, isto kada ih posjećujemo ili kada škole dođu kod nas. Tako da na taj način ima nas, nastojimo biti uključeni u zajednicu i samim time zajednica onda može doznati o problemima ili aktivnostima kojima se slijepe i visoke slabovidne osobe bave. A jesu li slijepe osobe punopravno integrirane u zajednicu? Što biste vi rekli? Gdje vidite poboljšanje, a gdje još ima mjesta za napredak? Poboljšanje je svakako ovi novi zakoni o osobnoj asistenciji i o inkluzivnom dodatku. To je svakako veliki pomak za koje su se slijepi već dulji niz godina borili i to je svakako najznačajniji plus. A minus bi istaknuo još uvijek brojna nepropisno parkirana vozila koja se posvuda vole ostaviti i to naravno da otežava kretanje slijepim i visoko slabovidnim osobama. Da, mislim, ljudski faktor je tu najveći problem, nažalost. Koliko vam je izazovno osigurati nekako kontinuirana primanja za udrugu? Zapravo samo financiranje, koliko vam je izazovno? Pa izazov je, mislim, to je, već smo navikli nekako na to iz godine u godinu, to je uvijek ista priča. Izađe natječaj, napišeš natječaj, to jest projekt, pošalješ ga i onda strepiš i čekaš hoće li proći ili neće. Hvala Bogu, uvijek prođu, ali taj period, u strahu smo, hoće li proći, hoćemo li imati financiranje za djelatnike ili za naše aktivnosti i to i nažalost se zna dogoditi isto tako da natječaj, to jest rezultati objave natječaja kasne, a mi bi već trebali provoditi aktivnosti i onda tu je recimo isto, ne znamo kolika smo sredstva dobili, koje ćemo aktivnosti moći, a po natječaju već ih moraš provoditi. Tako da to je, ali nekako to je klasika na koju smo se već navikli iz godine u godinu, tako da živimo jednostavno s tim. Da, zapravo. Ali funkcioniramo. Da, zapravo mislim da ona svaka udruga više manje. Tako, i isto priča po cijeloj Hrvatskoj, to da, nije ništa. Funkcionira, da. Tako je, da. Evo i za kraj recite mi nekakve buduće planove udruge, što planirate, kako? Ćemo svakako biti u ritmu kojim smo bili i do sada. Eto, da manje od mjesec dana nam se bliži Međunarodni dan Bijelog štapa. To se nadam da će biti puno ljepše vrijeme nego što je sada trenutno vani, pa da znači, možemo organizirati druženje u javnosti i izdavanje, to jest naš časopis da možemo predstaviti javnosti i podružiti se sa članovima i znači to je neka sad prvi plan koje ima ostalo, kao i do sada u hodu ćemo dogovarati sa našim članovima šta ćemo, normalno po projektima isto određeno ćemo aktivnosti koje moramo odraditi i tako, korak po korak. Korak po korak, da. Ja vam želim puno sreće u daljem radu i hvala vam na razgovoru. Hvala.
Evo Josip, pa možete li mi malo više reći o ova tri projekta koja provodite u udruzi? Pa najvažnije stvari, kako je istaknuo već i naš predsjednik, u stvari je institucionalna podrška koju osigurava Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva. Ovo je prvi put da smo ušli u taj proces financiranja. Započeli smo 1. srpnja, on se provodi u 3 godine. Naravno, svake godine se produžuje ugovor, ovisno o tome da li se ispunio sva izvješća koja su potrebna. Ovo nam je velika stvar, omogućilo nam je zapošljavanje naše nove djelatnice, administrativnog djelatnika koji nam u stvari uistinu nedostaje u cijeloj ovoj priči. Ono što je najvažnije, nadamo se da nakon perioda te 3 probne pod navodnicima godine ulazimo u sustavno financiranje udruga. Njezino je osmišljena u stvari ta institucionalna podrška na način da razvija civilno društvo, da razvija udruge. Naša udruga je uistinu velika udruga sa puno članova, puno djelatnika i uistinu nam je ovo sad jedna veliki vjetar u leđa da u stvari pokrenemo i neke druge načine kako bi i udrugu unaprijedili u neki sustav samofinanciranja. Tu se nadovezuje socijalna usluga videće pratnje, ona je jedan oblik u kojem udruga evo sad ima priliku samofinancirati se na neki način. S obzirom da pružamo uslugu videće pratnje, ona je financijski podržana od Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, na način da u stvari naše djelatnice pružaju uslugu videće pratnje za korisnike kojima je to odobreno od Hrvatskog zavoda za socijalni rad. Nakon komisijskog uvida svaka osoba, slijepa osoba, dobiva određeni broj sati sukladno svom nalazu i uslugu videće pratnje. Trenutno imamo zaposlene 4 videće pratiteljice, sad upravo smo u postupku dodatnog zapošljavanja s obzirom da smo ishodili još nekoliko rješenja. Nadamo se da ćemo pronaći adekvatne ljude, s ovima trenutno smo iznimno zadovoljni. Uvijek je izazovno pronaći ljude za taj posao, nažalost osobni dohodak, sama plaća nije nešto visoka, nije do nas, ograničeni smo u stvari sredstvima koje nam daje ministarstvo. Nadamo se da će se sredstva povećati s obzirom da nam veliki trošak rade u stvari putni troškovi. Videći pratitelji koriste svoje osobna vozila, naknadu moraju naravno dobiti za korištenje i tu nam se stvaraju dosta velika sredstva, odlaze iz tog budžeta. Ali evo, nadamo se da će to biti jedan od načina sustavnog financiranja i to se u stvari sve nadovezuje na ovu institucionalnu podršku. Uvijek spominjemo i jako važan projekt, to nam je projekt Želim doma, ne dom, prevencija i institucionalizacije slijepih osoba treće životne dobi. Nažalost, većina naših članova je treće životne dobi. Ono što je najvažnije je da oni što duže ostaju u svojim domovima. Tako smo i osmislili projekt, on se provodi evo neprekinuto od 2014. godine, ide na 3 godine, financiran je od Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, podupira nas grad Karlovac kroz institucionalnu podršku i općina Rakovica. Članice Udruge slijepih Karlovačke županije u sklopu djelovanja sekcije žena okupljaju se i provode razne radionice s ciljem povećanja socijalizacije korisnica, unapređenja mentalnog zdravlja, poticanja na aktivni život te s ciljem uključivanja u društvenu zajednicu. Sekcija žena postoji, skoro bi reći, od početka Udruge slijepih Karlovačke županije, a s obzirom da je Udruga slijepih Karlovačke županije najstarija udruga civilnog društva u Hrvatskoj, tako negdje postoje i članice, odnosno sekcija žena, kao što su i prije, jesu unutar Udruge slijepih, ali osnovali smo svoju sekciju da bi se malo družili, da bi ostvarili neka svoja prava, razmijenili iskustva i bavimo se koje kakvim aktivnostima. Ovog puta ugostile su Damira Škrtića, veterinara, radijskog voditelja i zaljubljenika u gramofonske ploče, koji im je pričao o divama hrvatske glazbe te puštao njihove hitove na gramofonu. Ovo je prilika da se malo tu posjetimo i iznenadio me zapravo poziv iz Udruge slijepi da dođemo održati tako jednu malu radionicu, predavanje. I one su odabrale da danas to budu pjevačice. Ja sam neće veliki diskofil koji ima u diskoteci oko 10.000 single LP ploča, mnogo CD-a, kazeta, snimaka.
A inače sam po zanimanju doktor veterinarske medicine. I inače, to se isprepliče mnogima nejasno šta taj veterinar se sad petlja u glazbu. Pa gledaj, glazba je emocija, veterina je emocija. Od Gabi Novak, Beti Jurković, do brojnih drugih hrvatskih pjevačica, Škrtić je na zanimljiv način pričao o njihovim životima, glazbi, i tako članice udruge vratio u neka prošla vremena. I zapravo danas mi je ovo izazov na koji način, još nisam ovako to radio nešto u vidu ove predavanja, kako ću to sada danas uspjeti, donio sam i mali gramofon, neki onako mini, ali bitno da se čuje, toliko da tim ženama približimo glazbu, jer glazba je lijek za dušu, glazba nas prati, glazba i u dobru i zlu, glazba su asocijacije na neka vremena i tako da su one izrazile želju da to budu pjevačice njihove mladosti. Članice udruge aktivne su tijekom cijele godine. Odlaze na edukaciju, uče kako voditi udrugu, a bave se i ručnim radom. Ove godine, kao i svake godine, unutar Hrvatskog saveza slijepih postoji mreža slijepih žena i svake godine su naše članice aktivne i odlaze na edukaciju u ekspremanturu. Tamo se uči o vođenju udruga, o svakodnevnim vještinama, aktivnostima, bavimo se i raznim ručnim radovima, izmjenjujemo iskustva i tražimo načine da bi se poboljšao život slijepih žena unutar naše prvo doma, onda udruge i unutar cjelokupnog pučanstva, da se vidi da i slijepe žene postoje, ne samo da ih se marginalizira. Udruga slijepih Karlovačke županije sa svojim radom započela je davne 1949. godine, što ju čini najstarijom udrugom osoba sa invaliditetom na području Karlovačke županije. Aktivnosti sekcije žena podržane su kroz institucionalnu podršku Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva. Književni krug Karlovac započeo je novi projekt pod nazivom Književni melem za ranjive skupine, a koji podupire i grad Karlovac. Prvi na redu susret bio je u prostoru Udruge slijepih Karlovačke županije. Ovo je početak projekta koji književni krug Karlovac ove godine provodi, a zove se Književni melem za ranjive skupine. To je u stvari nastavak jednog našeg projekta koji smo radili prije 5 godina smo počeli, a bio je prepoznat od strane Ministarstva kulture i medija i potpomognut, a radi se o projektu Čitam, dakle postojim. Radi se o tome da mi kao književni krug, članovi našeg kruga, odlaze u sjedišta onih koji možda i nisu baš previše u prilici ići na slična kulturna događanja, a osobito književna. Što znači promocije, nekakve književne večeri ili sve ono što bi oni rado došli, međutim zbog nekih svojih hendikepa i nemogućnosti nisu to u mogućnosti napraviti, pa smo stoga mi odlučili otići kod njih, dakle doći na njihova vrata, pokucati i ukoliko žele družiti se eto u ovakvim prilikama i situacijama. U prostoru udruge članovi su imali priliku čuti 3 književnika s područja Karlovca i okolice, a otkrili su nam i kako su došli na ideju ovog projekta. Danas smo, eto nas 3 autora ovdje, Zdravko Novosel koji je pjesnik, koji će čitati svoje pjesme, još se bavi slikarstvom, ali ovoga puta će se baviti literaturom. Tomislav Beronić, koji je u posljednjih nekoliko godina istražuje frankopane i bavi se glagoljicom, pa će on najvjerojatnije pročitati nešto iz tog svog opusa, dakle vezano za obitelj Frankopan. I ja ću pročitati jednu priču, jednu od onih koje sam izdao u svojoj posljednjoj knjizi, Mrežnica u mom oku, a isto tako i jednu posebnu priču koja govori o nagradnim igrama, budući da radim na radiju i jedno vrijeme je bilo puno nagradnih igara, a upravo među ovom publikom je gospođa koja mi je, mislim, odnijela najviše nagrada u mojoj karijeri, pa mislim da će to biti zanimljivo viđenje. Na tu ideju smo došli zbog toga što je na promocije koje smo imali, a naš književni krug je dosta aktivan što se tiče izdavanja knjiga i naslova. Eto, u zadnjih 2 godine, da se pohvalimo, izdali smo 15 što knjiga, što zbirki, što nekih drugih naslova. I ljudi bi dolazili, pa bi malo otežano dolazili upravo zbog svojih tjelesnih i nekih drugih hendikepa. I odlučili smo na taj način im pomoći, odnosno približiti im to štivo, a osobito da se upoznaju sa radom domaćih autora. Komunikacija nije samo jednosmjerna, jer i članovi udruga domaćina također mogu predstaviti svoje radove.
Nakon udruge slijepih, književni krug Karlovac u planu ima posjetiti i neke druge udruge. Dakle, nakon ovog današnjeg eventa u udruzi slijepih Karlovačke županije imamo već dogovoren nastup u Domu za starije nemoćne Sveti Antun, već idući tjedan, a onda ćemo u rujnu mjesecu otići kod braniteljskih udruga i još nekih udruga sa invaliditetom, no još uvijek nismo dogovorili točan termin. Književni krug Karlovac već se više od 20 godina postojano bavi književnim temama. Okuplja i afirmira autore, potiče izdavaštvo, organizira književne natječaje, tribine, rasprave i promocije. Samostalno i u suradnji s partnerskim organizacijama i institucijama. A ovaj projekt je jedna plemenita gesta prenošenja njihovih književnih djela osobama s invaliditetom. Dragi gledatelji, došli smo do kraja još jedne emisije. Hvala vam što ste bili s nama i vidimo se sljedeći put. I can do anything. I can reach any goal today. I can do what I want. I can be what I want to be.